u stupcu gdje nam se nalaze OIB, želimo da nam se provjeri da li imamo 11 znamenaka. U slučaju da se upiše ili jedna znamenka manje ili jedna znamenka više, želimo da nam se odmah ispiše greška. Kako to možete si napraviti? Označimo si cjelokupni stupac B gdje nam je OIB, idemo na karticu Data, podaci, i idemo na ikonu Data Validation, to jest na hrvatskom provjera valjanosti podataka. Kliknemo na ikonu, otvara nam se dijaloški prozor. Unutar dijaloškog prozora imamo pod Allow Any Value, gdje si u padajućem izborniku možemo odabrati Text Length. Odaberete Text Length i sada imamo Data, kakve podatke tražimo. Mi ćemo si ovdje u padajućem izborniku staviti gdje nam je jednako, stavimo equal to i znamo da nam OIB mora imati 11 znakova. Pa ovdje ćemo pod length staviti 11. Nakon toga imamo input message, tu bi stavili što želimo da se ispiše kao poruka osobi, a error alert stavljamo šta nam je krivo zapravo. Ovdje pod stop stavit ćemo title krivo, a pod error message koju poruku hoćemo ispisati osobi koja krivo unese podatak. Mi ćemo staviti unijeli ste premalo ili previše brojeva. I stisnemo OK. I sada vidimo, imamo različiti OIB bilo gdje da dođemo. Ako bi upisali recimo par znamenaka, recimo 6, stisnemo Enter, unijeli ste premalo ili previše brojeva. Ako bi stavili više brojeva, opet nam automatski javlja grešku. To nam je što se tiče OIB-a. Isto tako kod IBAN-a, jako nam je bitno da nam se ispiše ispred HR. Na koji način si onda to možemo napraviti? Označimo si cjelokupni raspon, opet odemo Data Validation i sada pod Settings, tu gdje nam piše Any Value, u padajućem izborniku si odaberemo opciju Custom. Pod Custom imamo ovdje formulu gdje moramo si provjeriti da li nam je u ove prva dva znaka, da li nam je ispisano HR. Kako ćemo to napraviti? Pomoću funkcije možemo exact, znači funkcija exact nam uspoređuje neke vrijednosti, pa ćemo staviti exact, otvorimo zagradu. Prvo ćemo provjeriti, znači s lijeve strane moramo se ispisati dva znaka, pa ćemo to napraviti pomoću funkcije left, stisnemo na ćeliju C2, točka zarez, a koliko znakova želimo izdvojiti s lijeve strane, 2. Zatvorimo zagradu i sad smo unutar funkcije exact. Tu stavimo točka zarez sa čime želimo provjeriti da li mi piše HR. Pa ćemo staviti pod navodne znakove HR, zatvorimo navodne znakove i zatvorimo zagradu. Zapamtite si unutar data validation pod, to nam je kao da imamo if, znači vraća nam ili true ili false, to jest u ovom slučaju data validation ili će nam dopustiti da upišemo broj ili će nam javiti grešku. Ako nam javi grešku, opet pod error alert, možemo si staviti title krivo i error message, upisali ste IBAN bez HR. I stisnemo OK. I sada vidimo umjesto HR stavimo slučajno HT, stisnemo Enter, pisali ste IBAN bez HR. Ako hoćete, možete, znači bilo gdje drugdje to isprobati. Nadam se da vam je ovo koristilo, znači vi si uvijek možete pomoću data validation na bilo kojem stupcu napraviti nekakvu provjeru podataka, da li taj podatak sadrži unutar stupca i ako nekome šaljete tablicu da osoba ne može slučajno nekakav krivi podatak vam upisati unutar same tablice ili za samostalnu vašu provjeru.